Danas smo svjedočili jednom političkom prosvjedu koji nam, da nije bilo kamera, da nije bilo vas novinara, da nije bilo iz otičnih izjava incidenta, vjerojatno bi pošao nezapođen. A povod u najavi tog i u osnovi u temelju tog prosvjeda je bila zbivanja u ovoj kampaniji za nas, u INI, za koje se na kraju ispostavilo kao što smo od početka tvrdili da oporbu uopće ne zanimaju. I da je ovaj prosvjed bio isključivo u funkciji svođenja svih društvenih odnosa na pitanje jesi li član Hrvatske demokratske zajednice ili nisi, jesi li čovjek ili si HDZ-ovac. Dakle, ja mislim da je to strašno. Mislim da je strašno da je u tome sudjelovao Domovinski pokret i njegovi čelnici, čiji je istaknuti član, kojem je supruga bila njihov kandidat za sabor, za Hrvatski sabor, na prošlim izborima, uhićen neki dan u Šibeniku, da su u tome sudjelovali socijaldemokratska partija Hrvatske, odnosno ono što je od nje ostalo uz Peđu Grbina, koji danas na njihovoj konvenciji se žali da sve teže živi, nakon što je ostao bez nezakonite naknade koje je uzimao za odvojeni život, da su u tome sudjelovali suverenisti, i to na današnji dan, na dan hrvatskih mučenika, zgražali su se neki dan nad plakatom koji je osvanuo u Zagrebu, gdje je fotografija obitelji koja obiluje ispod raspela i iznad kojeg piše odvratno, ali ja to toleriram, a onda su se udružili na dan hrvatskih mučenika sa ljudima koji javno izjavljuju da žale što UDBA nije pobila više Hrvata i streljala više svećenika i prozivaju Hrvatsku demokratsku zajednicu i Hrvatsku vladu, nijednom ne spomenuši mađarsku komponentu u ovoj kampaniji i svog idola Viktora Orbana, kojeg njihovi istaknuti čelnici oslovljavaju sa vaša ekscelencija. Dakle, to je, ja bih mogao reći, odvratno, ali ja to toleriram. Odvratno, ali hrvatski narod to tolerira. Ja sam zadovoljan što tolerira. Vidjeli smo da se ne solidarizira, da ne podržava takvu politiku, ali ju tolerira. Danas te prosvjednike, od kojih većina ni ne zna zašto došli na taj prosvjed, nitko nije vrijeđao, nitko nije napadao, niko će mu nisu bili ugroženi, a oni su nasuprot toga napadali, vrijeđali i ugrožavali druge. Dakle, Hrvatska je pokazala da je društvo otvoreno, tolerantno i da je kadro rješavati sve svoje probleme i drago mi je da su građani to pokazali. Ako ima neko pitanje,